Na spomendan Svetoga Vinka, zaštitnika vinograda, u vinogradima Đakovačko-Osječke nadbiskupije u Trnavi, nedaleko Đakova, održan je tradicionalni blagoslov vinograda i mladog vina kojeg je predvodio nadbiskup u miru monsignor Marin Srakić. Protekla godina bila je izuzetno teška, između ostalog, jer se osjećaju i posljedice globalnog zatopljenja što šteti urodu. Klimatske promjene su bitno utjecale i sve više utječu i na vinovu lozu. Tako da smo imali dosta male količine oborina prije svega i sa lošim rasporedom, što je bitno utjecalo na fiziologiju vinove loze, što je utjecalo dakle na uopće tehnologiju i imali smo dosta, ajmo reći, ozbiljnih posljedica zbog suše koja je uslijedila, koja je onda utjecala prije svega na količinu uroda, tako da smo imali znatno manju količinu uroda nego prijašnjih godina, ali ćemo po svemu sudeći imati vrlo dobru kakvoću. Zadnja berba bila je lošija za nekih 25% u usporedbi s prosječnim urodom. Unatoč svemu proizvedeno je između 110 i 120 tisuća litara vina. To je nekakav slab prosjek, da tako kažem. Inače u redovnim godinama mi smo negdje između 150 i 180 tisuća litara. Dakle, imali smo ove godine značajan pad. Mi imamo, ajmo reći, stalne kupce koji su nam vjerni kupci i koji redovno kupuju naša vina. Tako da imamo jednu konstantnu u prodaji i što se samog plasmana tiče, same prodaje, mi tu zapravo nemamo problema. Mi prodajemo vina godinu za godinu i dakle nemamo nekakvih zaliha. I to je ono što čovjeka veseli, dakle sve što se proizvede, sve se proda. Nakon blagoslova trsova i loze, u postrojenjima nadbiskupijskog vinskog podruma, nadbiskup Srakić je blagoslovio mlado vino koje su nazočni imali prilike kušati.